Poreč je grad s najviše obrtnika po broju stanovnika u Istri. Pokazuju to rezultati istraživanja koje je proveo specijalizirani portal gradonačelnik.hr. Poreč je jedini grad u Istarskoj županiji koji se našao među top 10 hrvatskih gradova s najvećim brojem obrtnika po stanovniku. Na 1000 stanovnika grad broji čak 58 obrtnika. Porečki obrtnici i poduzetnici glavni su kotačić razvoja naše sredine i zapošljavaju jako velik broj ljudi, kazao je gradonačelnik Poreča Loris Peršurić. U gradu ima ukupno 964 obrtnika, a grad se trudi pomoći tako što kontinuirano ulaže u unapređenje uvjeta za razvoj poduzetništva, te kroz 7 mjera novčano pomaže svoje obrtnike. Ove su godine dodatno povećani i iznosi potpora za mlade i žene poduzetnice i obrtnice, a u gradu dobivaju i sve više zahtjeva za potpore novoosnovanim tvrtkama ili obrtima, za samozapošljavanje te za financiranje pripreme i kandidiranje EU projekata. Razvoju obrtništva doprinosi i odlična suradnja s Udruženjem obrtnika Poreč, s kojim dijele vlasništvo nad obrtničkim domom koji će po isplati ostati upravo porečkim obrtnicima i gradu, kao dodatni vid financijske potpore. Dodajmo još kako podaci Hrvatske obrtničke komore pokazuju kako je u Hrvatskoj trenutno aktivno gotovo 85.000 obrta, koji zapošljavaju 188.000 ljudi. U proteklih godinu dana otvoreno je 5.219 novih obrta, gotovo dvostruko više nego u godini prije.